Dobar dan, poštovani gledatelji. Kroz borbu za svakog potrošača, ostvarivanje profita, a ponekad tek čistu borbu različitih akvizitera za vlastitu egzistenciju, često puta možemo vidjeti bešćutnost prema svemu i svima. Tako najblaže možemo opisati one koji su svu svoju neljudskost i nečovječnost osvjedočili kroz potpisivanje ugovora čija je vrijednost u mjesečnoj potrošnji struje za jednu žarulju. Gospođa Ana Škorić s mužem skromno živi u ovoj trošnoj kući pazeći na svaku kunu. No i to malo što imaju brzo nestane. U ovom slučaju zbog lakovjernog prihvaćanja ponuda akvizitera koji, obećavajući uštedu, nude promjenu opskrbljivača električnom energijom. Oni se objašnjavali, meni to nije bilo uopće ništa jasno. Što su vam rekli? Za jeftiniju struju neku, da jeftinije će biti. Ja sam mislila pa nek bude, nemam otkle plaćat, pa nek mi bude jeftinije. I eto, oni su to me napravili jer nisam znala šta pišem i šta potpiše, potpisala sam se i eto. Ugovor nije razumjela kada ga je 2014. potpisala i prešla opskrbljivaču RVE koji joj ponudio jeftiniju struju. Godinu poslije isto to joj nudi i tvrtka 220 volti. Gospođa Škorić i taj ugovor potpisuje jer jedine riječi koje zapamtila jesu jeftinija struja. Ja sam pitala kako to ide i upošta sam ovdje, pa ne zna to me niko objasniti, ko će mi objasniti. Onda sam njemu išla reći, njemu se požala. U pomoć priskače susjed Vladimir, jer kaže nitko joj nije znao točno objasniti kakve je ugovore potpisala i kome što plaća. Prvo ona je potpisala nešto što nije ni svjesna bila. Ne podcjenjujući ja njezine godine i njezinu bolest, ali mislim da to nije korektno da oni dolaze u staračka domaćinstva i da nude nešto što ne mogu dati. Akviziterima je to posao, zato ne iznenađuje da su je ponovno zvali iz RVA, nudeći jeftiniju struju. Dana 20. svibnja 2016. kontaktiramo gospođu Anu da smo zaprimili raskid drugog opskrbljivača, te korisnica odlučuje ostati na našoj opskrbi. Novi ugovor joj šaljemo putem dostavne službe. Gospođa Ana, recite, jel znate možda s kim ste potpisali ovaj drugi ugovor? A ja vam ne mogu reći ništa kad ja ne znam. Ne, oni su mene prevarili, neki muškarac je bio, ja nemam pojma. Ja sam mislila i to vaša provjera da. Neka. Ja žena sam starija, što je kaže, razumijem u to i bolesna. Zbunjena, Ana Škorić opet pristaje na njihovu uslugu, iako je u tom trenutku imala ugovor s tvrtkom 220 volti. Sada joj na kućnu adresu uplatnice šalju oba opskrbljivača. I onda su slali i ove uplatnice tako da je plaćala paralelno jednima i drugima. E sad, nešto su je našli od moga prigovora koji sam ja napisao, prigovor u 7. mjesecu, navodno neku potrošnju za 6. mjesec. I poslali je oko 506 kuna ovrhe. Kako su došli do iznosa od 506 kuna, a njihovim se uslugama koristila manje od mjesec i pol dana, u 220 volti ne žele otkriti. Nakon aktiviranja, ugovor je bio raskinut od strane kupca. 220 V trenutačno potražuje od kupca dug sudskim putem. Ostali podaci predstavljaju specifične podatke poslovnog odnosa između 220 V i kupca, tako da bez daljnje ovjerene pismene suglasnosti kupca ne možemo vama pružiti navedene podatke. A baka nema čega platiti. I baka je izbezumljena i jednostavno pod pritiskom svaki dan. Na stop od njega miluje po cijelu noć. Hrvatski radio, prvi program. Ovaj radio skraćujem tešku svakodnevicu. Nepokretni gospodin Škorić od njega se ne odvaja. Boje se, kažu, ako se ovrha provede, ostat će bez radija jer u kući ništa vrednije ni nemaju. Uz radio imaju samo ovu jednu žarulju. A mjesečnu ratu za struju, kaže, plaćaju više od 100 kuna. Ali nisam imala na što potrošiti to. Ali dobro, meni je puno i to kad nemam. On dobije 500 kuna, ja nemam ništa. I živimo od 500 kuna nas dvoje. Uvijek je do sada sve uredno plaćala. To potvrđuju HEP-u. Naime, do prosinca prošle godine uz račun opskrbljivača stizao i račun HEP-a. Gospođa imala još određene akontacijske rate za mrežu i ona ih je nastavila plaćati, iako joj je ODS ispostavio završni obračun u siječnju. No, međutim, očito ju njezin opskrbljivač, odnosno u ovom slučaju RVE, nije o tome obavijestio. Kako bi pomogli gospođi, naravno kao i svim svojim kupcima koji su u istoj situaciji, oni mogu poslati
zahtjev za povratom sredstava s preslikom svoje osobne kartice i kartice tekućeg računa i odmah ćemo im isplatiti preplaćeni iznos. Kod gospođe slučaj mislim da je 50 kuna preplatila. Ovakvih slučajeva sve više. Meta akvizitera najčešće su starije osobe koje je lako uvjeriti da potpišu i ono što ponekad ne razumiju. Nažalost, to su većinom bili stariji ljudi sa ruralnih područja. Zaprimali smo takve informacije. Njihova djeca su najčešće se javljala da su im roditelji bili prevareni. Mislim da je baka na neki način oštećena. Sad, da li je prevarena s pravne strane, ne znam. Je li nesvjesno kad potpišeš, to je kao pravovaljano. Ali mislim da nije u redu dolazit i uznemiravat stare ljude, nemoćne i bolesne. Nije moralno, ali je zakonito. Zato na pitanje što učiniti, kako zaštititi starije građane od ovakvih i sličnih problema, nitko nema konkretan odgovor. Bračni par Škorić nema nikoga tko bi se za njih mogao svakodnevno brinuti i nisu jedini. Sve je više starijih i nemoćnih koji se nemaju kome obratiti za pomoć i lake su mete onima koji u svemu vide zaradu, bez sažaljenja i ljudskosti. Ova priča, nažalost, doprinos je sustavu koji doista bez sustava brine i skrbi za svoje starije sugrađane, a očituje se i u jednoj od izjava, kaže neka pošalje presliku svoje osobne iskaznice. Ne znam baš gdje bi ova baka i njen bolesni suprug nepokretan mogli ići ovjeravati, raditi preslike svojih osobnih iskaznica, ali evo ponavljamo još jednom, to je doista stvar bešćutnosti sustava u kojem naši stariji danas žive. Mi ćemo danas govoriti evo o njihovim potrošačkim pravima, nećemo naravno razbistriti i riješiti sve situacije u kojima se oni mogu naći i nalaze, jer sve je, kao što je rečeno, u uvodnoj reportaži po zakonu, ali makar ćemo vas upozoriti koliko je bitno ne potpisivati ugovore, koliko je bitno informirati se i koliko je bitno tražiti pomoć. Pozdravljam u studiju gospođu Mirjanu Pavačić-Penđa, ispričavam se, glavnu tajnicu Sindikata umirovljenika Hrvatske. Dobar dan. Dobro nam došli. I s nama je gospođa Džema Bartulović, voditeljica službe za zaštitu potrošača Ministarstva gospodarstva. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Gospođo Mirjana, ovo je vaš svakodnevni posao, ovo što smo vidjeli u ovoj uvodnoj reportaži. Tako je, ja volontiram kao glavna tajnica u Sindikatu umirovljenika Hrvatske i ovakve priče, nažalost, događaju se previše često. Ova gospođa je nažalost jedna od 95.000 umirovljenika koji žive sa mirovinom do 500 kuna. Definitivno je prevarena i ja se čvrsto nadam da je sustav, odnosno Centar za socijalnu skrb na terenu gdje se gospođa i njezin suprug nalaze, već riješio ili barem pokušao riješiti ovaj slučaj. U Ministarstvu gospodarstva, u službi za zaštitu potrošača, nema još uvijek, i ne samo u vašem ministarstvu, nema još uvijek neke službe koja bi se direktno obraćala starijima. Sve ide na udruge potrošača, gdje bi onda udruge umirovljenika trebale s njima, ajmo to tako reći, rješavati određene potrošačke probleme. Jesu li možda ovakve priče sad nekakav poticaj da se više počne razmišljati možda upravo o zaštiti i pomaganju starijim ljudima? Pa naravno da jesu, no međutim ministarstvo već duže vrijeme je svjesno ovih problema da su potrošači starije životne dobi vrlo često meta trgovaca za njihovu brzu zaradu i stoga ministarstvo osim zakonodavno što želi ove situacije ovakve riješiti, znači mi smo osmislili i puno alata upravo koji imaju za ulogu i funkciju da potrošačima omoguće da se oni informiraju, ediciraju i da u nekim momentima i preveniraju i spriječe ovakve događaje. Tako smo prije mjesec dana i pustili u produkciju, znači registar Ne zovi, upravo je namijenjen starijim kategorijama potrošača gdje mogu, znači, upisati svoj telefonski broj i na taj način spriječiti da ih trgovci kontaktiraju, uznemiravaju i da ne sklapaju ugovore putem telefona. To je ovo što se odnosi na zvanje telefonom. Do toga ćemo isto doći. Ali evo, gospođo Mirjana, koji je vaš, recimo, konkretan prijedlog i kao umirovljenice i kao predstavnice jedne velike umirovljeničke udruge da dođe do nekakve bolje suradnje između državnih institucija
i samih umirovljenika da se spriječe ovakve stvari? Jer sve je po zakonu, kako je rečeno, napravljeno. Tako je, sve je po zakonu i tijela javne oblasti umirovljenike stavljaju, nazovi, pod obične građane. Međutim, umirovljenici su jedna ranjiva skupina koju bi trebalo na malo drugačiji način tretirati. Što se tiče i Ministarstva socijalne skrbi, i odnosno malo duže se zove, ali Ministarstvo demografije i Ministarstva gospodarstva, ja znam da konkretno Ministarstvo gospodarstva ima kontakte sa udrugama za zaštitu potrošača, međutim ja mislim da bi ti kontakti trebali biti direktno sa umirovljeničkim udrugama. Jer o čemu se radi? Sve informacije tijela javne ovlasti uredno su objavljene na internetu. Međutim, umirovljenici ne koriste internet. U Hrvatskoj 800 tisuća ljudi starijih od 65 godina uopće ne koristi internet, a što se tiče domaćinstava, čak polovina domaćinstava u Hrvatskoj uopće nema kompjuter. Dakle, ta informacija ne dolazi do umirovljenika. Znači, trebalo bi organizirati nekakve sastanke, dogovoriti na koji način, da li putem letaka, da se umirovljenici o svojim osnovnim potrošačkim i ostalim pravima upoznaju. Vi ste, gospođa Bartulović, imate nekakva 4 centra, već je li tako, u sklopu ministarstva preko kojih pokušavate širiti te informacije? Pa ja bih samo htjela reći, vratila bi se na ovaj slučaj i rekla bi da tu ipak nije sve po zakonu. Naime, Zakon o zaštiti potrošača stavlja intenciju na sve informacije koje je trgovac dužan pružiti potrošaču, a kako bi on donio informiranu odluku o kupnji. Znači, u ovom slučaju, kako je razvidno iz ovog priloga, potrošač nije razumio ugovor i nije imao informacije. Znači, greška je trgovca što nije u potpunosti jasno informirao potrošaču, a da bi on, znači, onda odlučio da potpiše taj ugovor. Može li se gospođa onda na to pozvati? Kako će ona to dokazati na kraju krajeva? Pa gledajte, zasigurno se može na to pozvati. Uvijek u dokazivanju postoji, znači, trgovac tu mora dokazati da je informirao potrošača na pravi način. No, međutim, kao što ste rekli, Ministarstvo gospodarstva, znači, financira 4 savjetovališta za zaštitu potrošača, koja su osnovana pri udrugama za zaštitu potrošača, gdje građani, znači, nadam se da je i telefon za potrošače, da ga mogu potrošači vidjeti, putem tog telefona 072 414 414, mogu se, znači, nazvati, informirati i pitati sve ono što im je važno, a kako bi donijeli nekakvu odluku. Vrlo je važno informirati, znači, potrošače da ovaj ugovor koji je bio sklopljen sa gospođom Škorić, ona je taj ugovor mogla raskinuti u roku 14 dana. Znači, i to pravo, ako sklapa se neki ugovor u svom domu ili putem telefona, postoji, znači, još dodatan rok od 14 dana gdje se potrošač može predomisliti i raskinuti taj ugovor. Znači, to je jako bitno. To je jako 14 dana. Tako je. Da, u roku od 14 dana. Ako su i nešto potpisali, da se nakon toga informiraju sa svojim ukućanima, svojim bližnjima, s nekim u koga imaju povjerenja, da vide da li su zaista potpisali nešto što im je od koristi. U protivnom, znači, mogu raskinuti taj ugovor. Mogu se javiti na ovaj broj 072 414 414, zatražiti pomoć od ljudi u savjetovalištima kojim onda mogu i napisati, znači, raskid ugovora. To je vrlo jednostavno, samo rečenicu: raskidam ugovor. I to je dovoljno jasna izjava da se raskida ugovor. Znači, postoji načini na koje možemo ipak spriječiti štetu. Bitno je, znači, da imamo ove informacije i da reagiramo na vrijeme. Ali domišljatost hrvatskih trgovaca je apsolutno nemjerljiva. Vi ste upozorili na neinformiranost. Pa, upravo sam se htjela nadovezati. U zakonu postoji odredba, nakon 14 dana se čovjek može, u roku 14 dana se čovjek može predomisliti, međutim to ljudi ne znaju. Evo, nekako ćemo ih ne i znaju. Mi danas, znači, potaknuti da ovo to... je možda početak nekakav, da ljudi shvate, ako su i potpisali nekakav ugovor izvan mjesta
izvan sjedišta trgovca, da ga u roku 14 dana mogu raskinuti. Dakle, predomislili su se, što je gospođa rekla, uopće ne moraju objašnjavati što i kako. Druga stvar je što se tiče ove obitelji. Stare ljude bi trebalo sustavno upozoravati da ne otvaraju vrata, da ne razgovaraju na ovakav otvoreni, iskreni način, jer onaj koji je došao, on nije niti otvoren, niti iskren. Ali vi i sami, to je sad neka druga tema, to je neka druga priča. Oni jedva čekaju da im netko pokuca na vrata, da točno s nekim mogu razgovarati i onda dolazi, nažalost, do ovakvih situacija. To je sad ona neka priča gdje bi trebalo sve državne institucije, sva ministarstva, lokalne samouprave i tako dalje, gdje bi trebalo uključiti te starije ljude i početi proizvoditi doslovno nove usluge za te tako starije. Tako je, jer lokalna uprava u nekom mjestu negdje ona zna koja su samačka, staračka domaćinstva. I oni bi trebali o njima ili ih obići, kao što je ovaj čovjek došao direktno i ponudio taj ugovor. To je bila dobrosusjedska pomoć, ništa drugo. Ne, ovaj iz distributera električne energije. Mm-hmm. Praktički prevario tu ovu gospođu. Da. Tako isto, pretpostavljam da ih povremeno obilaze i djelatnici Centra za socijalnu skrb. Jasno. Kako su ih pronašli ovi iz RVA upravo i 220 volti, tako ih trebaju pronaći djelatnici lokalne samouprave, posjećivati ih iz Centara za socijalnu skrb. Nažalost, to je sve ono što se trenutačno ne čini. Vratimo se na ovaj registar Ne zovi. Je li on zaživio, kako se ljudi u njega mogu prijaviti, što on točno znači? Pa mi smo mišljenja da je on stvarno zaživio, da je pun pogodak. Znači, u mjesec dana preko 4000 ljudi se upisalo u taj registar i upis u registar je vrlo, vrlo jednostavan. Znači, potrošač treba doći kod svog operatera, izraziti želju da se želi upisati u taj registar, ispuni se jedan formular sa osnovnim podacima i to je sve u roku od 7 dana. Taj broj mora biti u registru i trgovci ne bi smjeli kontaktirati tog potrošača. No, međutim, ja moram upozoriti da su potrošači kroz svoj život vjerojatno dali neke privole trgovcima da ih oni mogu kontaktirati nudeći im neke usluge. I ukoliko nisu kod zahtjeva za upis u registar, znači, povukli te privole, a taj obrazac daje mogućnost da kažete da, znači, ukidate sve privole ili da ih ostavite, znači, postoji onda mogućnost da će ih neki trgovci izvat. Ono što se nama u zadnje vrijeme javlja, a to je da da potrošače kontaktiraju putem telefona, ali sa skrivenog broja. Pa bi ja iskoristila i ovu priliku da upozorim potrošače, znači, da inzistiraju da im se trgovac predstavi, osoba koju zove da im se predstavi u ime koga zove, jer jedino na taj način onda možemo poduzeti neke mjere. I naravno, pogotovo za starije potrošače nije dobro da sklapaju, dogovaraju bilo kakve ugovore putem telefona. Ako prije toga, znači, nisu se dobro informirali, ako im neko nije objasnio o čemu se radi, znači, najbolje je da mogu si daju mogu to prijaviti vremena na isti onaj broj tako telefona je, koji ste tako ostavili. Je, isto tako ostavljen je i broj telefona iz sindikata. Savjetovališta za potrošače Sindikata umirovljenika Hrvatske 465-5146. Ja bi se samo nadovezala, ako mogu, čas. Evo, istin ćemo onda i završiti. Za gospođu, da li postoji mogućnost, ovo se obraćam operaterima telefonskih usluga, da pri sljedećem računu možda dostave taj obrazac, kad šalju račun, da i dostave taj obrazac za registar Ne zovi. Jer svaki korisnik bi morao otići do operatera i uzeti ga tamo fizički. A ovo bi možda pojednostavnilo. Obrazac se može putem interneta. Putem interneta smo već sve rekli. Da, da. Evo, neki dobar prijedlog, neka dobra ideja. Nekako se nadamo da će sve više dolaziti do te suradnje. Ako ne, nikako, gospođo Mirjana, nekako ćemo se mi uvijek u trećoj dobi truditi postaviti jednog umirovljenika nasuprot jednog državnog službenika, pa ćemo ih nekako stalno pogurivati. Vama najljepša hvala na gostovanju u trećoj dobi. O potrošačima ćemo i dalje, naravno, govoriti o svim njihovim pravima. Hvala. Hvala vama. No.
gdje je moj dom? Ho, gdje je moj dom? Da li postoji takvo mjesto na putu mom? Gdje je moj dom? Moj topli kut, sve manje je ljudi, noćni grad je pust. Vjerujem joj, prođe li tko, možda iz lica nekog ću saznat to. Iz lica nekog ću saznat to.